Ambasador Bosne i Hercegovine Ujedinjenim nacijama Sven Alkala je tokom zasjedanja Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija na temu Bosne i Hercegovine iznio oštre kritike na račun rada visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita, poručivši kako je svojim odlukama stvorio sistem u kojem građani, osobe i pojedinci nisu jednaki prema izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija osvojila je rezoluciju kojom se produžava mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, a tokom zasjedanja prisutnima se obratio i ambasador Alkalaj. On je kazao kako pozdravljaju jednoglasno usvajanje rezolucije kojom se produžava mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Naglasio je kako je država Bosna i Hercegovina jedan od potpisnika opšteg mirovnog sporazuma za Bosnu i Hercegovinu, poznat kao Dejtonski mirovni sporazum, zajedno sa dvije države, šest svjedoka i Evropskom unijom. Naglasio je kako tom netačnom tvrdnjom da su garanti Dejtonskog sporazuma susjedne države žele stvoriti pogrešno okruženje u kojem imaju pravo da intervenišu u politički, ekonomski i socijalni sistem u Bosni i Hercegovini, što, kako je kazao, predstavlja napad na suverenitet Bosne i Hercegovine. I to je jedan od najznačajnijih faktora destabilizacije cijele regije. Alkala je podsjetio kako je Ured visokog predstavnika nedavno nametnuo dvije odluke vezane za izborni zakon i izmjene i dopune Ustava u jednom od dva entiteta u Bosni i Hercegovini. Alkala je naveo kako je visoki predstavnik svojim koracima prevario sve glasače u Bosni i Hercegovini, ali i sve aktere izbora, sve političke stranke i kandidate. Sven Alkala je spornim ocijenio to što je Šmit nametnuo izmjene izbornog zakona, gdje se evaluacija ljudi radi primjenom matematičke formule i određuje se na osnovu etničke pripadnosti. To znači da ako imamo građane Bosne i Hercegovine koji su predstavljeni kao etnička manjina u određenom dijelu zemlje i koji imaju koeficijent od, na primjer, 0,5, dok građani iste nacionalnosti u južnom dijelu Bosne i Hercegovine imaju koeficijent 1,5, što im daje veća prava izbornom procesu. To je oblik etničke diskriminacije koji je zabranjen aktima Ujedinjenih nacija kao što su UN, Konvencija o građanskim i političkim pravima i Evropska konvencija o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, dodao je Alkalaj. Alkalaj je naveo i kako su sporni Šmitovi amandmani na Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, koristeći dva različita propisa, jedan iz 1991. a drugi iz 2013. godine, gdje se, kako je naveo, vidi jasna namjera u saradnji sa Hrvatskom da se omogući neograničeno učešće u vlasti za jednu političku stranku, HDZ, koja je ogranak te političke stranke iz susjedne Hrvatske.